Agronomski fakultet osnovan je 1919. godine kao peta sastavnica sveučilišta u Zagrebu. Danas je najveća znanstveno-nastavna ustanova u području poljoprivrednih znanosti. Agronomski fakultet čini 7 odsjeka, unutar kojih djeluje 28 znanstveno-nastavnih zavoda. Gospodarsko-šumarski fakultet utemeljen je 1919. godine spajanjem Visoke škole u Križevcima i Šumarske akademije. Bio je to prvi fakultet osnovan nakon Prvog svjetskog rata. Dvije godine poslije, država od Zagrebačke nadbiskupije kupuje i ustrojava fakultetsko dobro Maksimir za usavršavanje nastavnog i naučnog djelovanja fakulteta. Ukupna površina pokušališta u Maksimiru, koja broji oko 27 hektara, koristi se za praktičnu nastavu, vježbe, stručnu praksu i provođenje znanstveno-istraživačkih projekata u sklopu fakulteta. Prvi paviljon je izgrađen početkom 1930. godina, te je ujedno i prva zgrada sveučilišta u Zagrebu ostvarena u duhu moderne arhitekture. Ove godine dovršen je i najnoviji 7. paviljon. Nije rijedak slučaj da se ljubav za agronomskom strukom prenosi kroz nekoliko generacija obitelji, koje s vremenom postanu sinonim uspjeha u struci. Ja i moja sestra Katarina, bivše smo studentice Agronomskog fakulteta, kao i naši roditelji Nadi Đordano, osnivači Vinarije Misa. Sretan stoti rodin na našem fakultetu, želim obitelj Pešurić. 1959. godine dolazi do razdvajanja Poljoprivredno-šumarskog fakulteta na zaseban šumarski i zaseban poljoprivredni fakultet. Poljoprivredni fakultet razvio se u Fakultet poljoprivrednih znanosti, naziv koji je nosio skoro dva desetljeća, dok 1992. godine nije postao danas poznati Agronomski fakultet. Agronomski fakultet osnivat će više seminara i simpozija iz područja agronomske struke koji se održavaju svake godine. Na njima se prenose stručna znanja i razmjenjuju znanstvena iskustva. Od 2005. godine fakultet ustrojava nove studije po bolonjskom principu. Ukupno se izvodi 9 preddiplomskih, 14 diplomskih, 1 poslijediplomski doktorski studij, te 3 poslijediplomska specijalistička studija. Studiji pokrivaju sva područja poljoprivredne proizvodnje i srodnih djelatnosti, uključujući i agrarnu ekonomiku, agroturizam te krajobraznu arhitekturu. Studenti Agronomskog fakulteta osim teorijske i laboratorijske nastave prolaze i obaveznu terensku nastavu i ljetnu praksu. Tako studenti na licu mjesta kroz praktični rad upotpunjuju svoja znanja i stječu kompetencije za rad u gospodarstvu. Za napredniji život stanovništva u budućnosti potrebno je proizvoditi veće količine nego do sada raznolikih poljoprivrednih proizvoda visoke kakvoće.
uz razvijanje još veće međunarodne suradnje, fakultet mora primijeniti stručnu praksu, jer teoretsko znanje i praktično iskustvo zajedno stvaraju sposobnije stručnjake i znanstvenike za buduću razvijenu poljoprivredu. Međunarodna razmjena studenata i nastavnika u stalnom je porastu. Godišnje oko 60 studenata sudjeluje u odlaznoj razmjeni, dok otprilike 40 stranih studenata dolazi na Agronomski fakultet, što je trostruko više od prosjeka u Hrvatskoj. Studenti agronomije već tradicionalno osnivaju razne studentske udruge i sudjeluju u brojnim sportskim natjecanjima i umjetničkim programima. Najdužu tradiciju i ugled imaju agronomijade, sudjelovanje u međunarodnoj udruzi IAAS preko koje odlaze na međunarodnu praksu, te pjevački zbor Klapa Falkuša. Lijepi pozdrav svima u ime svih djelatnika Croatia Controle. Moje osobno ime, moje supruge i roditelja, svih bivših studenata Agronomskog fakulteta, želim u svom fakultetu sretan 100. rođendan. Agronomski fakultet se od osnutka razvija kao primarno istraživačka ustanova. To najbolje potvrđuje njegova istraživačka infrastruktura, brojnost istraživačkih projekata, te znanstveno, suradničko i tehničko osoblje. Budućnost svog fakulteta vidim upravo u tome da svojim rješenjima na nacionalnoj, ali i globalnoj razini budu kreatori tih inicijativa. Zato obrazujemo mlade, iznalazimo i primjenjujemo nove tehnologije, a najvažnije što imamo je ljudski potencijal. Na Agronomskom fakultetu kontinuirano se provodi cijeli spektar istraživačkih projekata, od bazičnih do primijenjenih istraživanja u suradnji sa gospodarskim sektorom. Agronomski fakultet orijentiran je na budućnost. Ključni strateški ciljevi su povećanje održivosti i kvalitete na svim razinama, kao i poticanje istraživanja, znanstvene izvrsnosti i suradnje s gospodarstvom. U sljedećih 10 godina morat ćemo biti spremni još na brže promjene, jer sve se sada mijenja puno brže nego u prošlosti. Nadamo se da ćemo, kao institucija koja daje najveći doprinos hrvatskoj poljoprivredi i u struci i u znanosti i u visokom školstvu, dati svoj obol u razvoju poljoprivrede i ruralnog prostora u Hrvatskoj u tom sljedećem razdoblju. Klimatske promjene, gospodarenje prirodnim resursima, rast globalne populacije i ugroženost kvalitetne hrane i vode predstavljaju veliki izazov. Prvih 100 godina obilježilo je Agronomski fakultet sa proizvodnjom prije svega hrane. Međutim, sljedeće razdoblje uz proizvodnju hrane mora svakako biti obilježeno sa obnovljivim izvorima energije, poglavito iz poljoprivrede, bez obzira jel se radilo o krutim, tekućim ili plinovitim gorivima. Visoko će obrazovanje u budućnosti zasigurno biti izvor blagostanja, inovacija i prosperiteta, te kao takav značajan faktor političkog, ekonomskog i kulturnog kapitala država na globalnom planu. S obzirom na njegovu ulogu i važnost, ono će zasigurno imati tendenciju da kroz određene vrijednosne paradigme oblikuje društva i nove naraštaje. Vodeće najmodernije tvrtke i poljoprivredna gospodarstva u Hrvatskoj surađuju s Agronomskim fakultetom i zapošljavaju brojne bivše studente, što samo po sebi predstavlja i pravac djelovanja na kojem će se raditi i u budućnosti. U ime svih zaposlenih i kao bivši student Agronomskog fakulteta, svim studentima i svim zaposlenima želim sretan 100. Me možda jedini vinograd na toj podlozi, XR1, još živ, jer smo mi upotrebili znanje koje sam ja dobio na Poljoprivrednom fakultetu.
Čestitam veliku obljetnicu mom fakultetu i prvih 100 godina uspješnog rada. Diplomu doktora znanosti stekao sam 2010. godine na Agronomskom fakultetu u Zagrebu, na istom mjestu gdje je moj djed diplomirao 1951. godine. Iako me istraživački rad udalji od agronomske struke, ja sam ponosni student Agronomskog fakulteta. Želim svom fakultetu sretan 100. rođendan. Na Agronomskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu tekla sam želju i znanje za istraživačkim radom koja me dovela do daleke Australije. Tu sam doktorirala na selekciji kvasaca za proizvodnju boljih vina. Svim studentima i profesorima želim sretnu 100. obljetnicu. Pozdrav!